Dobar vam dan, lijepi pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, otvorit ću kratko čitanje sa pitanjem kakav stav trebam imati prema njemu ili njoj. Znači, Lenormand, Oracle karte i Lenormand karte. Pitanje će biti kratko, u dvije grupe i evo, prva grupa neka bude ovaj anđeo, druga grupa neka bude ova šnalica, ovaj cvjetić. Evo. Izaberite intuitivno grupu koja vam više se dopada, a mi ćemo preći sad na čitanje. Kao što sam rekla, čitanje će biti kratko. Evo, ovo je prva grupa. Htjela sam vam još jednom ponoviti što se tiče nagradne igre, još uvijek je u toku, bit će do kraja godine. Sve što trebate napraviti za sudjelovanje je pretplatiti se na kanal Loli Secret 74, ostaviti komentar i broj 198. Sve imena stavljam u jedan stakleni vrč, staklenu teglu i izvući ću 6 dobitnika. Znači do kraja godine vrijedi nagradna igra. Pa ako želite, priključite se. Evo. A mi krećemo znači sa prvom grupom, sa ovim lijepim anđelom. Krećemo i pitamo karte kakav stav trebam imati prema njemu ili prema njoj. Znači prema osobi na koju mislim. Kakav stav trebam imati, zauzeti stav. Pa da vidimo što će nam karte kratko poručiti. Evo, ovdje imamo vrijeme je da krenete. Ovo je vrtenje u krug. Ovo imamo otisnuti se do granica, do viših granica i nije za vas. Znači ovdje nam karte daju poruku da dobro razmislimo i razgledamo situaciju i da se zapitamo da li je to osoba koja bi mogla biti dio našeg života. Ima li to smisla? Imamo vrijeme da krenete, vrtiti se u krug, znači otisnuti se do granica, mogućih granica i nije za vas. Pa pitanje je da li vrijedi vrtjeti se u krug, ukoliko se uvijek vraćate na početak, da li to ima smisla. Vrijedi li davati svoj maksimum ili možda najbolje od sebe, da kao što nam karta govori i vrijeme je za ići ili vrijeme je za da to nije za nas. Znači možda to zaista nije za vas. Vi možda to zaista ne zavređujete tako nešto, vrtiti se stalno u krug. Znači raspitajte se, ovdje može biti da trebate okrenuti ploču i da trebate jednostavno promijeniti situaciju. Pa da vidimo još Lenormand šta će nam reći na tu situaciju. Da vidimo šta će nam reći Lenormand za tu situaciju. Da, znači ovdje nam Lenormand karte poručuju, imamo tu vijest, imamo planine, imamo puteve i kolo sreće. Ovdje nam kažu karte da vijest koju ćemo dobiti neće biti povoljna. Čućemo vijest o nekoj prepreki, o nekoj malo većim preprekama koju je teško uopće za prevazići. To može biti vijest koju će nam donijeti baš neka osoba koja će nam doći u kuću i reći, ispričati. Znači, trebamo odlučiti da li želimo rješavati uopće tu veliku prepreku, da li se to nama uopće isplati
imamo tu put, imamo dva odabira, imamo kolo sreće. Ako izaberemo pravi put, kolo sreće nam govori da će se sve preokrenuti na bolje za nas. Znači, razmislite dobro, da li ćete ići kroz te planine, penjati se, mučiti se i na kraju opet ne znamo da li će taj trud se isplatiti ili ćete odabrati drugi put gdje vas čeka kolo sreće i gdje će se promjene odviti u vašu korist. Razmislite, vidite situaciju, vi najbolje znate o čemu se tu radi, vi najbolje znate, osjećate vjerojatno kakav stav bi trebali zauzeti prema njemu ili njoj. Da vidimo što će nam još poručiti anđeli, naše anđelske karte. Da vidimo šta će nam oni. Izvući ćemo isto 3. Suosjećanje. Pruži ruku pomoći osobi koja pati. Tako će se i tvoje brige činiti manjima. Znači, evo, pružite ruku, suosjećajte. Sadašnji trenutak. Budi sada i ovdje. Pokušaj u svemu što se događa prepoznati skriveni blagoslov. Znači, budite prisutni. I još imamo meditacija, sklopi oči, uđi u meditaciju i spoji se s vrhunskim znanjem. Tamo su odgovori na tvoja pitanja. Dobro je suosjećati, ali ako se to previše otegne, to suosjećanje i to popuštanje, onda može biti i to malo loše za nas. Zato dobro razmislite, grupu broj 1. Ja vam savjetujem da razmotrite oba dva puta i da vidite da li se vrijedi penjati, pentrati po toj planini ili uzeti drugi put, lakši put gdje vas čekaju sve promjene. Odluka je na vama. Zahvaljujem vam se na gledanju. A mi prelazimo na grupu broj 2. Da vidimo koje će biti poruke za grupu broj 2 i za ovaj cvijet. Koji se sav malo... Vidi se, dobro. Evo da vidimo grupa broj 2. Znači, pitanje je kakav stav trebam imati prema njemu, prema njoj. Pa da vidimo šta nam poručuju karte. Da vidimo šta nam poručuju Oracle karte. Kakav stav trebam imati, zauzeti prema njemu, prema njoj. Da vidimo kakav stav trebamo zauzeti prema njemu, prema njoj. Evo, ovdje vidimo jednu drugu situaciju. Ovdje imamo san, sanjarenje, zatim imamo popravak, riparacione, dolazak do cilja i vjetar mijenja smjer. Ovdje nam karte poručuju da je vrijeme za odmor pri kraju, da je vrijeme za spavanje, za taj san, da je došao kraju, da trebamo razmisliti, zapitati se da li je to san ili java, šta u stvari želimo, želimo li se probuditi, želimo li to. Vrijeme je da popravimo stvari. Ovdje mi se čini da je bila neka nepravda prema vašoj osobi i da je vrijeme da se to popravi. Jer vidimo da cilj nam dolazi jako brzo. Imamo tu tigra koji dolazi do cilja u jednom skoku. A isto tako i vjetar mijenja smjer. Znači, ako smo bili nepravedni, treba stati na loptu. Dolazi jednostavno kraj tom strpljenju te osobe ako smo bili nepravedni. Znači, trebamo razmisliti da li nije li vrijeme da se probudimo i da poduzmemo nešto, da popravimo ono što smo nanijeli, možda bol ili neku nepravdu toj osobi. Jer vjetar mijenja smjer, da nas ne bi vjetar odnio, da ne bi bilo prekasno.
malo ovdje ja vidim, nekako osjećam da ste tu vi donijeli neku nepravdu. Može biti i vaša osoba, da se treba probuditi, uglavnom nešto poduzeti. Jer vjetar kad promijeni smjer, vidite ovdje sve leti, sve odnosi. Znači moglo bi doći kraj, moglo bi odnijeti da se više ne pronađe. Da vidimo što nam poručuju Lenormand karte na tu situaciju sada. Imamo mjesec, imamo srce, ljubav, imamo vašu osobu, imamo rode. Znači, ovi snovi o kojim ste sanjali bi se mogli ostvariti. Tu vidimo ljubav i vidimo vašu osobu koja vam pruža i ljubav i nove mogućnosti. Rode su uvijek nešto novo. Moguće da ćete čuti neku novu vijest, neku veselu vijest. Uglavnom, vaši snovi se ispunjavaju i vrijeme je za novi početak. Ovdje je velika ljubav u pitanju. Vaša osoba koja čeka promjene, čeka novosti, čeka da se obratite, da popravite tu situaciju koju ste zabrljali možda, koju ste možda i krivo se izrazili. Znači osoba vas čeka puna ljubavi, čeka da ostvarite vaše snove. Da vidimo što će anđeli reći na tu situaciju. Uspjeh. Zaboravi strahove i pogreške iz prošlosti. Nema prepreka do uspjeha. Znači, ako je i bilo nekog nesporazuma, zaboravite. Ostvarenje, neka te vlastite blokade i ograničenja ne spriječe u ostvarenju ciljeva. Možeš ostvariti sve što zamisliš. Prekrasno. Znači, evo, lovorov vijenac je tu, anđeo ga drži, samo ga treba staviti vam na glavu. Obitelj. Sreća je biti okružen ljudima koji te vole. Provesti vrijeme i pažnju svojim bližnjima. Jako lijepo. Razmislite, probudite se jer dolazi vjetar, dolazi oluja, dolaze novosti. Trebate iskoristiti ovaj trenutak. Evo, ja vam savjetujem da se probudite. Kuc, dosta je bilo spavanja i odmaranja. Popravite ono što ste malo zabrljali. Evo, grupo broj 2, ja vam se zahvaljujem na pažnji. Lijepo vas pozdravljam i do jednog sljedećeg videa. Pa!